Gostrećeg dnevnika je predsjednik Hrvatske zajednice županija i Virovitičko-podravski župan Tomislav Tolušić. Dobar vam večer. Dobar večer. Jeste li bili upoznati s ovom regionalizacijom Hrvatske, sa ovim prijedlogom zakona? Nažalost ne i nažalost moram reći da je to praktički konstanta kad govorimo o suradnji, odnosno nesuradnji Ministarstva regionalnog razvoja i Hrvatske županije. Vi ste HDZ-ov župan, jesu li drugi župani bili upoznati? Ja sam danas istelefonirao praktički sve hrvatske župane i svih stranaka iz koje participiraju kao hrvatski župani, znači i HDZ, i SDP, i HNS, i IDS, i HDSSB. Nažalost, opet ponavljam, nitko od hrvatskih župana, a opet kažem, to nije prvi put, nije upoznat sa prijedlogom zakona, iako stalno govorimo o partnerskom odnosu, mi taj partnerski odnos kao županije želimo, ali ga, nažalost, ni u kom segmentu za sad ne dobivamo. Proučili ste ovaj prijedlog zakona. Da. Je li krajnji cilj ukidanje županija? Čisto samo da pojasnim, tu se predlaže pet, ajmo reći, subregija koje su vezane na zone dvije statističke koje se digla galama prije nekog vremena. Ovo samo pokazuje da smo i prije bili u pravu. I sad ministarstvo ispravlja svoju grešku i stavlja tu pet regija. To ne znači pet regija da se ukidaju županije, da ne bi netko krivo pomislio. I mi pozdravljamo ovaj zakon kad govorimo o Hrvatskoj zajednici županija, ali nam nije jasan način i ovaj prijedlog, nije nam jasan način njegovog donošenja, jer stalno, kažem, govorimo o tom partnerskom odnosu, o suradnji, da li u toj radnoj skupini za donošenje zakona, da li su bili sveučilišni profesori ili dvije vježbenice u ministarstvu, mislim, ja bih to stvarno volio znati kao predsjednik Hrvatske zajednice. Dobro, ali evo, ministar je danas naglasio da otvara javnu raspravu. Imate li protuprijedlog? Argumente koje će sada čuti, saslušati? Mi smo dobili zakon danas, eto, prije 2-3 sata, tako da ga nismo stigli provjeriti, ni pregledat. Opet kažem, meni je malo smiješno. Možete li istaknuti što vam je neprihvatljivo, nelogično u tom prijedlogu? Ponovo se u puno stvari u zakonu sami procesi centraliziraju. Znači, u puno toga odlučuje opet resorno ministarstvo ili neka nova središnja tijela uprave, znači vrlo neki nedefinirani pojmovi. Ima puno stvari koje nisu, ne mogu živjeti u praksi. Vidi se da je netko pisao zakon ko, nažalost, ne zna regionalnu strukturu na način da je bio u tim krajevima o kojima piše. Ja ne kažem da neko teorijski, kao profesor, ne zna stvari o kojima piše, ali teorija i praksa su, nažalost, dvije različite stvari. Hvala vam puno na gostovanju u Trećem dnevniku. Hvala vam.